Imate li Android telefon, onda imate i detektor metala. Predstavljamo još jednu zanimljivu aplikaciju za brzo dijeljenje fotografija i posljednju verziju Google Talka, koji napokon podržava glasovne i video pozive, mobilne aplikacije. Talk, Googleov servis za komuniciranje, dio je Android telefona od samoga početka, no tek je nedavno dobio podršku za glasovne i video razgovore. Do sada su korisnici ovom uslugom na telefonima mogli razmjenjivati samo tekstualne poruke. Podrška za videokomunikaciju dolazi s posljednjom nadogradnjom Android operacijskog sustava Gingerbread 2.3.4. Google Talk je stekao veliku popularnost na osobnim računalima, pa je realno očekivati kako će se taj trend preseliti i u mobilni svijet. Kvaliteta slike i zvuka su iznad konkurencije, a cijena razgovora unutar Wi-Fi mreža je zanemariva. Instagram, jednostavna iPhone aplikacija, zauvijek je promijenila scenu društvenih servisa za dijeljenje fotografija. Zbog toga ne čude brojne replike. Popularni online foto i video servis Photobucket također se priključio tom trendu kreiravši Snapbucket. Poput prethodnika, i ova aplikacija nudi mogućnost apliciranja filtera na snimljenu fotografiju te njezino dijeljenje. Glavna novost Snapbucketa je mogućnost kreiranja vlastitih filtera, što otvara prostor za veću kreativnost. Metal Detektor je malena mobilna aplikacija koja pametne telefone pretvara u detektor metala. Korištenje ugrađenog hardvera digitalnog kompasa ovdje se koristi za detekciju promjene magnetskog polja, koja sugerira postojanje metalnog predmeta u blizini. Premda nije 100% pouzdan, Metal Detektor očito može pomoći u potrazi za zagubljenim ključevima, primjerice. Njime možete provjeriti poziciju instalacija, mogućnosti su neograničene. Aplikacija je vrlo jednostavna, korisnicima ostavlja prostor za promjenu poruke, zvuka i razine osjetljivosti senzora. Pridružite nam se na Facebooku, postanite fan i pogledajte kako teku pripreme za emisiju, koje smo priče pripremili, te priloge iz prošlih emisija. Dovoljno je u tražilicu upisati e-Hrvatska i pronaći stranicu posvećenu emisiji e-Hrvatska. Predlažite nam teme koje vas zanimaju, postanite dio naše emisije i sudjelujte u kreiranju sadržaja.